Idemo nas u prvom ovotjednom dnevnom pregledu kriptoversa. Bitcoin je novi tjedan započeo oporavkom iznad $65.000 nakon što su iz Švicarske stigle vijesti o ohrabrujućem napretku pregovora između Sjedinjenih Država i Irana, a to je investitorima vratilo barem dio optimizma nakon vrlo turbulentnih dana. Ipak, iako je tržište reagiralo pozitivno, teško je reći da se sentiment značajnije promijenio. A mi danas između ostaloga donosimo. Bitcoin skočio iznad 65K, unatoč tome što 6 tjedana zaredom novac izlazi iz BTC ETF-ova. Fed ne spušta gard, dolar jača, inflacija ne popušta. Kripto pokušava odoljevati pritiscima. U četvrtak stiže nova objava američke PC inflacije. Što slijedi nakon? Michael Saylor ponovno kupuje Bitcoin, ali problemi oko strategija nisu nestali. No je li najgore ipak prošlo? Nestaje AI IPO ludnica. Sljedeći na redu su Anthropic i OpenAI. Coinbase lansirao njihove perpse. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Cryptovers kanalu. Dakle, Bitcoin se trenutno stabilizirao oko razine od $65.000, no makrookruženje i dalje ostaje glavni faktor koji određuje smjer tržišta. Prošlotjedni nastup novog predsjednika Feda Kevina Warsha ponovno je podsjetio ulagače da američka središnja banka nije ni blizu odustajanja od borbe protiv inflacije. Warsh je više puta naglasio važnost stabilnosti cijena, a tržište sada procjenjuje čak 36% vjerojatnost novog povećanja kamatnih stopa već sljedeći mjesec. Ovog tjedna investitori će pozornost usmjeriti prema objavi PCE inflacijskog indeksa u četvrtak. Indeks osobnih izdataka za potrošnju ili PCE preferirana je inflatorna metrika Feda i samim time jedan od najvažnijih pokazatelja pri donošenju odluka o kamatnim stopama. Nakon što je PCE inflacija u četvrtom mjesecu dosegnula najviše razine u posljednje 3 godine od 3,8%, tržište će tražiti bilo kakav znak popuštanja cjenovnih pritisaka. No, prognoze govore o rastu iznad 4%. Problem je što se inflacija više ne zadržava samo na energentima. Deficiti saveznog proračuna, problemi u opskrbnim lancima i posljedice trgovinskih sukoba nastavljaju gurati cijene prema gore, što Fedu ostavlja vrlo malo prostora za ublažavanje monetarne politike. Dodatni problem predstavlja i snažan američki dolar. Indeks dolara, ili DXY, nakon više od godinu dana ponovno se nalazi iznad psihološki važne razine od 100 bodova, a povijest pokazuje da jačanje dolara rijetko ide na ruku kriptu i ostaloj rizičnoj imovini. Stoga analitičari smatraju da bi Bitcoin u narednom razdoblju mogao ostati zarobljen između 60 i 68 tisuća dolara. S jedne strane imamo smirivanje geopolitičkih tenzija i nešto bolji sentiment, dok s druge strane i dalje stoje restriktivna monetarna politika, slabi ETF tokovi i izostanak snažnijeg institucionalnog interesa. Drugim riječima, ovo više izgleda kao tehnički oporavak nego početak novog velikog uzlaznog trenda. Što se američkih Bitcoin ETF-ova tiče, nikako dočekati povratak zelenih dana. Spot BTC ETF-ovi sada iza sebe imaju čak 6 uzastopnih tjedana neto odljeva, što predstavlja najduži negativni niz otkako su fondovi pokrenuti. Tijekom tog perioda iz fondova je povučeno gotovo $6 milijardi. Ipak postoji jedna važna nijansa. Iako kapital i dalje izlazi iz ETF-ova, intenzitet prodaje značajno slabi. Volumen negativnih tokova tako je oslabio s $1,7 milijardi odljeva u prvom tjednu 6. mjeseca na nešto više od $226 milijuna prošlog tjedna. A to bi moglo značiti da se val prodaje postupno iscrpljuje. Dio kapitala očito je preusmjeren prema dionicama umjetne inteligencije, posebno nakon velikog interesa koje je izazvao izlazak SpaceX-a na burzu, te sve veće pozornosti koju privlače OpenAI i Anthropic. A kad smo kod ove dvije AI zvijezde, treba spomenuti kako je Coinbase lansirao perpetual ugovore vezane uz OpenAI i Anthropic, omogućivši trgovcima da špekuliraju o cijenama dionica prije samog izlaska na burzu. Nakon uspjeha SpaceX pri IPO perpsa, tržište sada pokazuje ogroman interes za AI kompanije. Time se dodatno potvrđuje teza da se velik dio investitorske pažnje seli upravo s kripta prema umjetnoj inteligenciji. A sponsor današnjeg videa je OKX.
Ako već trgujete kriptom, znate koliko je danas važno imati mjenjačnicu koja nije samo jednostavna za korištenje, nego i sigurna, regulirana te transparentna. OKX je jedna od najvećih svjetskih kriptoburzi, ali i jedna od malobrojnih koja je osigurala EU MiCA licencu, što znači više transparentnosti, viši standard sigurnosti i ozbiljniji pristup cijeloj industriji. I naravno, potpuno regulirano i legalno poslovanje na prostoru Europske unije. Jer od 1.7. nelicencirane burze u EU više neće moći trgovati. Stoga prebacite sredstva na OKX. Jedna od stvari koju treba naglasiti jest Proof of Reserve sustav. OKX naime redovito objavljuje dokaze o rezervama, što korisnicima omogućuje provjeru da burza zaista posjeduje sredstva koja tvrdi da drži. Što se samih mogućnosti tiče, OKX nudi praktički sve što kripto korisniku treba na jednom mjestu. Spot trading, futuresi, staking, copy trading, trading botovi, DEX pristup, launchpad projekti i hrpa naprednih alata za aktivne tradere, poput primjerice Perpsa, kriptoderivata reguliranih MiFID-om s polugom do 10x koji su dostupni maloprodajnim i institucionalnim trgovcima diljem europskog gospodarskog prostora. Ne treba zaboraviti ni OKX Wallet koji omogućuje jednostavan pristup DeFi svijetu, NFT-ovima i decentraliziranim aplikacijama bez potrebe za korištenjem više različitih walleta. U sve to, OKX ima i kriptokarticu s cashbackom, što znači da možete trošiti svoju kriptoimovinu u svakodnevnom životu i pritom dobivati dio novca natrag. Vrijedi spomenuti i X-Drops Club. Naime, korisnici koji na OKX-u drže kriptovalute koje nisu stablecoini mogu se kvalificirati za razne airdropove i tako dobivati nove tokene praktički besplatno. Drugim riječima, korisnici na taj način ostvaruju svojevrsni dodatni yield samo pukim držanjem aseta na platformi. Ako tražite mjenjačnicu koja kombinira sigurnost, regulaciju, transparentnost i napredne mogućnosti trgovanja, onda je OKX trenutno jedna od najboljih opcija na tržištu. Pa stoga, zašto ne isprobati OKX, pogotovo s obzirom i na cijeli niz bonusa koje nude korisnicima. Samo u bonusima dobrodošlice možete dobiti i do 100 eura. A od četvrtka OKX je krenuo i s kampanjom kojom možete dobiti između 5 i 8% besplatnih sredstava na vaše nove depozite. Postotak varira ovisno o visini vaših depozita. Pa ako još uvijek nemate, skinite mobilnu aplikaciju i provjerite Deposit Match kampanju. Ako vam se sve ovo čini zanimljivim, link za registraciju nalazi se u opisu videa. A kad smo već kod tržišnih zvijezda, Michael Saylor ponovno je kupovao Bitcoin. Strategy je tijekom prošlog tjedna dodao još 520 BTC-ova, vrijednih gotovo $35 milijuna, te istovremeno povećao novčane rezerve na približno 1,4 milijarde dolara i time, valjda barem dijelom, smirio zabrinutost investitora. Ovom je akvizicijom ukupna riznica kompanije narasla na više od 847.000 bitcoina, odnosno više od 4% maksimalne ukupne ponude. Ipak problemi oko povlaštene dionice STRC-a ili Stretcha nisu potpuno nestali. Nakon prošlotjednog pada prema $82, dionica se oporavila i ponovno približila razini od $90. No, to ne mijenja činjenicu da se već dulje vrijeme trguje znatno ispod željenih $100, što ograničava mogućnost Strategy-a da upravo preko tog instrumenta financira nove kupnje BTC-a. Kompanija je zato nastavila koristiti prodaju redovnih dionica MSTR-a. A unatoč tome što još ima dana do kraja, drugi kvartal ove godine već je postao najaktivnije razdoblje za kriptohakere u povijesti. Zabilježena su čak 83 sigurnosna incidenta, više nego ikada prije. Ipak, ukupni iznos ukradenih sredstava ostaje znatno manji od rekordnih razina iz prethodnih ciklusa. Umjesto nekoliko ogromnih krađa, danas svjedočimo stalnom nizu manjih napada. Tome je vjerojatno razlog što jednostavno više nema toliko kapitala zaključanog u DeFi-u kao tijekom vrhunaca prošlog ciklusa. Naime, ukupna vrijednost zaključana u DeFi-u pala je sa $164 milijarde prije rekordnih likvidacija crnog 10.10.2025. na $70 milijardi trenutno, a to je više od 50%. Dakle, da sumiramo ovaj video. Dok Bitcoin pokušava pronaći stabilno dno između geopolitičkih tenzija, Feda i ETF odljeva, umjetna inteligencija nastavlja privlačiti kapital i pažnju investitora.
Upravo zato će naredni tjedni biti prilično važni. Ako inflacija pokaže znakove popuštanja, a ETF tokovi se stabiliziraju, Bitcoin bi mogao dobiti prijeko potreban vjetar u leđa. No ako Fed nastavi zaoštravati ton, a kapital nastavi curiti prema AI sektoru, kriptotržište moglo bi još neko vrijeme ostati zarobljeno u ovom širokom bočnom rasponu. A pozitivan katalizator morao bi biti i krovni američki kriptozakon, dakle Clarity. Naravno, ako ga republikanci uspiju progurati kroz Senat prije ljetne stanke. A to je, kako stvari trenutno stoje, prilično neizvjesno. I bilo bi to sve za danas. S Clarityom smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!